Zoltane, dobar dan. Evo prva sjednica predsjedništva kluba. Nakon ljetne stanke, nakon 20-ak dana, razgovarali smo naravno najprije o današnjem odboru za europske poslove, o prijedlogu vlade da gospođa Dubravka Šuica, aktualna potpredsjednica Komisije za demokraciju i demografiju, nastavi i u idućem mandatnom razdoblju Europske komisije koji će ponovno predvoditi Ursula von der Leyen kao glavna kandidatkinja Europske pučke stranke na europskim izborima koje smo pobijedili i na razini cijele Europske unije i još uvjerljivije u Hrvatskoj gdje je HDZ ostvario 6 od 12 mandata, dakle 50% mandata, najbolji rezultat Europske pučke stranke od svih država članica i naših sjedinjenih stranaka i temeljem njenog političkog iskustva, dosadašnjeg doprinosa realizacije svih strateških ciljeva kad je riječ o europskoj politici Hrvatske. U proteklih 5 godina danas smo na Odboru za europske poslove imali prigodu predstaviti je, dati konture novoga programa komisije i ona je dobila pozitivno mišljenje. Vlada će u četvrtak donijeti odluku o tome da će ona biti naša kandidatkinja, pa ćemo sukladno tome obavijestiti predsjednicu komisije i nastaviti razgovore o budućem portfelju, a u momentu kada se bude definirala šira nova arhitektura i konfiguracija Europske komisije. Razgovarali smo danas i o početku ovom predkampanje za predsjedničke izbore. S nama je bio i kandidat Dragan Primorac, koji je u protekla 3 tjedna vrlo agilno i aktivno bio prisutan diljem Hrvatske, razgovarao sa brojnim ljudima, dobio veliku podršku, jako je dobar odjek njegovih posjeta na brojnim događanjima koji su bili ovoga ljeta, od Sinja, Knina, dakle Ploča, Metkovića, pa do aktivnosti koje slijede ili pak posjeta u Bosni i Hercegovini i vjerujem da će on kako vrijeme bude odmicalo na platformi koju zastupamo i mi je i on, a to je jedna uključiva Hrvatska, Hrvatska dijaloga, Hrvatska napretka, Hrvatska budućnosti bez polarizacije i isključivosti, zadobiti sve veću potporu i na kraju pobijediti na predsjedničkim izborima. To se vidi iz ovih prvih anketa gdje on praktički u momentu kad smo ga istaknuli kao našega kandidata i dali mu punu podršku u egalu sa aktualnim predsjednikom koji čije pokušaj da postane premijer neslavno završio, jer smo ih 3 puta zajedno pobijedili na parlamentarnim izborima, mislim na SDP. Razgovarali smo i o svim aktualnostima ovoga ljeta koje su bile prije svega o velikim požarima koje su pogodili Dalmaciju, prije svega Zadarsku, Šibensko-kninsku, Splitsko-dalmatinsku županiju, ali i druga područja, ogroman broj požara na otvorenim površinama, zahvala našim vatrogascima i svima koji su sudjelovali u cijelom sustavu domovinske sigurnosti, a posebno zahvala pilotima kanadera koji su zaista djelovali sjajno i spriječili i veće razbuktavanje tih požara. Oni su imali u proteklih nekoliko tjedana ogroman broj zadaća koje su uspješno rješavali i na tome smo itekako zahvalni. Najvažnije je da Dragan Primorac bude među ljudima, reakcije ljudi su sjajne. On je političar sa velikim iskustvom, bio član vlade, ima zavidnu stručnu profesionalnu karijeru u akademskom, naravno u zdravstvenom pogledu kao liječnik, ima brojne međunarodne kontakte, a koristit ćemo sve uobičajene alate, dakle od direktnih kontakata sa ljudima, obilaska Hrvatske, pa do korištenja i naravno društvenih mreža koji su nužan alat kojeg svi koriste u političkom.